Evo, hvala vam što ste našli malo vremena za naše gledatelje. Kako je u Trogiru? Turista ima lijep i uredan broj. Jeste zadovoljni dosadašnjom špicom turističke sezone? Uistinu je u Trogiru gužva. Možda ćemo uskoro trebati raditi regulaciju prometa po uzoru na Dubrovnik, jer ulaskom već u crkvu, u katedralu našu, se događaju stanovite toplinske promjene, tako da se nalazimo isto tako u jednoj situaciji kada moramo razmišljati o očuvanju svega onoga spomeničnog što je u Trogiru važno, da jednim agresivnim ulaskom naših gostiju, dragih gostiju koji posjećuju Trogir, ne narušimo one osnovne vrijednosti i da moramo misliti na buduće generacije stotinama godina naprijed, kao što su 10 stoljeća prije nas mislili na nas da baštinimo ovo što, sve što sada imamo u Trogiru. Lijepo ste to rekli. Ratko, grad Trogir sa svojim kulturnim ljetom uistinu svakoga zadovoljava na svoj poseban način. Već ovog vikenda pripremate još jedan festival za našeg Pavarotija, drago prijatelja Vinka Cota. Pa ja se iskreno ne znam, će Trogir biti možda jači od Dubrovnika vrlo brzo. Dakle, svaki dan definitivno Trogirsko ljeto je ispunjena, svaki grad su velika događanja u gradu Trogiru. Što se tiče ovoga festivala Slavujka Melenga Vinko Coce 2016. dakle u četvrtak 28. srpnja sa početkom u 21 sat u Kuli Kamelenga. Radovane, i glazbom promovirate UNESCO grad. Zapravo vi kao povijesni hrvatski kulturni grad uistinu imate što ponuditi domaćim i stranim gostima. Evo, jedan doticaj s ovim što je gospodin Bartulović rekao, spomenuo je Dubrovnik. U Trogiru je kao nekakva fama kada se uspoređujemo s Dubrovnikom, i to je neka priča koja je moguće zaostala, ali Trogir se uistinu mora uspoređivati s Dubrovnikom iz onog osnovnog razloga. Znači, ono što je osnovno u Trogiru je kulturni turizam, koji je jedna od točaka Ministarstva kulture naše i naše uporište u kulturnom turizmu. Kultura, odnosno arhitektura u Trogiru je, kako povjesničari kažu, kako arhitekti kažu, iznad one dubrovačke. Po onim povijesnim i arhitektonskim uporištima on je značajniji od Dubrovnika, to ne kažem ja kao moguće neobjektivan građanin grada Trogira, nego to je uistinu. Jesu li to i gosti prepoznali ovo što vi govorite? Pa kad dođu gosti na, recimo, glavni Trogirski trg, koji je prepoznat prema ponovo uporištu struke kao četvrti trg u Europi po vrijednostima, onda oni to vide. Istini za volju. Nešto i malo sada smeta što se tiče suncobrana i možda jednog zakriljenog pogleda, ali oni će u svojim brošurama pročitati o izuzetnim vrijednostima koji se nalaze na tom trgu. Trg je zapravo glavno uporište vrijednosti grada Trogira, ali Trogir nije fragment, Trogir nije katedrala, nije zvonik, nije kairos i tako dalje, i to nam je prije 20 godina rekao i UNESCO, Trogir je cjelina i samo tako kao cjelina ima svoju važnost. To je isto kad dođete u neki muzej pa pogledate jedan fragment, pa njih 100. Samo cjelina fragmenata u jednom muzeju je važnost, a u biti Trogir je muzej na otvorenom. Ratko, vi ste pedagog, umjetnik, glazbenik, zapravo kreirate umjetnički ovaj festival. Kako ste ga koncipirali? Dakle, ove godine je 5. po redu. Gospodin Sladešilović je dao ideju da se ove godine napravi jedna mala obljetnica. Dakle, organizacijski tim koji je bio u svemu tome, dakle, kao izvršni voditelj gospodina Slade Šilović, kao umjetnički voditelj Mugi Tutić i moja malenkost kao organizacijski voditelj, zamislili smo ove godine, odnosno na ideju gospodina Slade Šilovića, da svatko od klapa i pjevača izvede po jednu pjesmu od gospodina Vinka Coce, koja je bila, recimo, najslušanija ili najpoznatija po tom pitanju. Eto, to je ove godine će biti obilježen tako ovaj festival. Kako Trogirani percipiraju ovaj festival koji ste osmislili? Tako, znači, od momenta 2013. godine kad je Vinko bio u bolnici, već tada se naslučivalo zapravo da mi moramo nastaviti ono što je on započeo. On je započeo sa Mugdeirem Tutićem ovaj festival i onda su došli na konzultaciju iz organizacijsko što dalje. Ja sam rekao, idemo u humanitarnu akciju, nazvali smo tu humanitarni koncert Vinko Trogiru, Trogir Vinku. To je bilo jedno prelomno razdoblje.
Nažalost, ta nesretna godina, znamo šta je bilo u 10. mjesecu, Vinko je otišao, ostala je njegova pjesma, ali od onog momenta kad je on umro, uvijek je sjećanje na njega i konkretno sjećanje sa ovim festivalom koji nosi njegovo ime renovirano, znači Slavuji Kamerlen Gavinko Coce Trogir, i mi se kroz taj festival zapravo svake godine sjetimo njega i njegovih kolege koji to zdušno podrže. Samim tim je koncepcija festivala neklasična. Znači, ne radi se o festivalu kao što su drugi, ne umanjujem, ali radi se o jednoj koncepciji koja je promjenjiva i koja će u budućnosti biti promjenjiva. Zašto? Smatram da je teško danas svake godine na bilo kojem festivalu dati 10 novih pjesama koje će se vrtiti. Ali glavna nam je važna, nam je ta uspomena vezana za pjesmu. Do godine možda bude nešto drugo, glavno da je to uvijek poveznica sa Slavujem našim. Dobro, prokurative su iza nas, nedavno Omiški klapski festival, pa i Kaštela. Vjerujem da će gledatelji do posljednjeg mjesta, Ratko, ispuniti Kulu Kamerlengo. Pa karte su dano, rastu dano sve, definitivno. HTV će prenositi taj koncert, odnosno snimku, a mogu reći da je ovaj koncert i proglašen za najveći ove godine u Hrvatskoj. I za kraj, kakva bi vaša poruka kroz nekoliko riječi iz grada Trogira mogla ići svim našim gledateljima i onima koji do sada, eto, na jedan poseban način nisu upoznali UNESCO grad? Pa, vizualizacija preko bilo kojeg medija Trogira je nepotpuna. Kada se dođe ili na glavni trg ili male romaničke ulice, posebno u proljetnom i jesenskom razdoblju, tek se može onda doživjeti duh Trogira, čitajući vodič i zapravo asocirajući na taj srednji vijek koji je izuzetno jak bio. Trogir je bio među najjačim tada gradovima na obali i sve ono što je tada niklo mi sa strepnjom čuvamo. Nadam se da svi oni koji dođu u Trogir, kada kliknu Trogir, da će ih prvo obuzet ta starina zbog koje su i došli. A još jedan put bih htio se vratiti na četvrtak, sada za koji dan. Kamerlengo je postao malen za ovo i žao će mi biti sve one ljude koji neće moći sudjelovati na koncertu. Kao što Ratko kaže, to je stvarno u istinu prema onome kako je i produkcija rekla, a i stručnjaci, će biti među najboljim koncertima u Hrvatskoj ove godine što se tiče estrade. Onda već u narednim godinama treba razmišljati o nekom većem, možda jačem prostoru, molim vas. Trg je uvijek na raspolaganju. Hvala vam lijepo na razgovor. Hvala vama što ste pozvali.